Uvaženi gosti, dame i gospodo, zadovoljstvo mi je da vas pozdravim i poželim dobrodošli na međunarodnu konferenciju koja zove zapošljavanje u vrijeme ekonomske krize. Konferenciju je organizirao Federalno ministarstvo rada i socijalne politike u suradnji sa Federalnim zavodom za zapošljavanje, Fondom za profesionalnu rehabilitaciju zapošljavanja osoba sa invaliditetom i Uredom Natašeja za rad i socijalne pitanje Republike Austrije. Kad smo počeli sa organizacijom ove konferencije, naravno nisam iskustva da će danas biti dan žalosti, ali na sve jedno ime nas organizatora želim vam izraziti zahvalnost na spremnom odazivu i učešću u kojem ste svakako potvrdili značaj održavanja ovakve konferencije. Zašto idete li zapošljavanje u vrijeme ekonomske krize? Svakako svi znamo da danas živimo u svijetu teških povećanja nezaposlenosti gdje je cjelokupan sistem socijalne sigurnosti stavljen pod financijski pritisak. Taj financijski pritisak osobito je izražen u sistemu socijalne sigurnosti koji se oslanjaju na doprinose kao što je naš sistem. I upravo zato je nezbog krize zahtjeva postavljanje novih prioriteta i evaluaciju u smislu socijalne sigurnosti. Prije svega potrebno je sagledati kako se institucije prilagođavaju ekonomskoj krizi, odnosno kako je kriza utjecala na tržište rada i koje grupe na tržištu rada su najjače pogođene utjecajem ekonomske krize i kako bi se prioriteti vizije socijalne politike trebali promijeniti da bi se ta kriza lakše prilagođala. Nadam se da će ova naredna predavanja biti dobre prakse naše susjede i diskusije dati odgovore na mnogo ovih pitanja. A sada pozivam da vam se obrati glavni inicijator ove konferencije, čija nam je odgovornost i predanost radom odlučila da se danas ovdje sastanemo, moj ministar gospodin Ivica Čačić. Jučer smo imali sastanak sa
predstavnicima gospodarskog sektora vlade, federacije. Pa smo recimo od direktora jednog trgovačkog lanca sam saznao da su svi njegovi gospodarski subjekti dobili potpuno uništeni. Oni maglaju i mogli skoro vrijeme biti ponovno pušteni u pogon. I tako dalje, znači čitav niz takvih informacija. Na kraju, ono najgore što se dogodilo, unatoč svim ovim štetama, je to da su opet izgubljeni mnogobrojni ljudski životi na pragovima njihovih domova. Ja vas sada zamolio da se iz poštovanja prema žrtvama ove prirodne katastrofe ustanemo i svakom svoj način dobro ušutiti na počastavu. Suradnicima smo se odlučili tokom ove konferencije prikupiti sredstva za pomoć nesrećenima. Dakle, svi sudionici koji su danas ovdje imaju priliku od sebe u onu kutiju pored izlaza izdvojiti iznos u skladu sa svojim mogućnostima i stavom koliko trebaju pomoći. Na kraju ovog prvog dana konferencije ćemo pročitati koji je to iznos prikupila ova konferencija, koje ćemo uplatiti Crvenom križu ovdje odmah u Čapini, dakle mjesto gdje se sad nalazimo, sa naznakom da je to za nas strada gore u ovim poplavama. Ono što se općenito može reći za problem zapošljavanja tržišta rada u Federaciji Bosne i Hercegovine, što se dešavalo proteklih godina i što je bilo primjetno, to su bile činjenica da se vrlo malo izdvajalo efektivnih sredstava za aktivne politike zapošljavanja. Županijski zavod i Federalni zavod su se trudili i davali nekakav rezultat koliko su mogli u skladu sa tim sredstvima koja su dala. Nadamo se da će ova sredstva koje je ove godine izdvojila federalna vlada, a koja iznosi više sredstava nego što su do sada izdvojile sve vlade zajedno i sa sredstvima zavoda ukupno čine nekih 20 milijuna maraka, da će u konačnici dati bolje rezultate, bolje ciljanje za povećanje i održavanje postojećih radnih mjesta. Ono čime se nosili, teret koji su se nosili naši zavodi, to su ona plaćanja prava razvojačnih branitelja, kako je nekad rekao pao na pamet, zakljivi se sredstava za aktivne politike zapošljavanja. Problem je pošto je evidencija nezaposlenih, odnosno potreba vođenja drugačijih evidencija, od čiste liste onih koji su prijavljeni tamo iz raznoraznih razloga, do podataka onih osoba koje stvarno traže posao, na taj način bi se trebala dobiti stvarna slika nezaposlenih u Federaciji Bosne i Hercegovine. Općenito što se može reći je jedan pasivan pristup u ovoj oblasti i općenito u cjelini sustava i uređenja Federacije Bosne i Hercegovine. Isto kao u socijalnoj politici, tako i politici rada i zapošljavanja, nama treba aktivan pristup za razliku od onog što smo imali do sada, usvajajući nove metode, nove ideje i pokušavajući neke nove inovativne pristupe, a u tom slučaju nam može pomoći i svaka ideja koju donesu naši prijatelji, u ovom slučaju danas ovdje iz Republike Hrvatske, iz Republike Austrije, a i također iz predstavnici privatnih agencija za zapošljavanje u Federaciji Bosne i Hercegovine, kao i predstavnici nevladinog sektora koji su danas ovdje s nama, prvenstveno mislim na centre civilnih inicijativa. Federaciji Bosne i Hercegovine treba
i potrebna je usklađenost obrazovnog sustava sa potrebama tržišta rada. Kad pogledate statističke pokazatelje koje redovno objavljuju naši zavodi za zapošljavanje, odmah ćete vidjeti da unatoč tim politikama zapošljavanja, skidanja osoba sa lista evidencije nezaposlenih, da je svake godine je veći broj prijavljenih na zavod za zapošljavanje. To je upravo taj problem da naše srednje škole uglavnom proizvode kadrove koji nemaju budućnost na tržištu rada. Također je problem i zakonska regulativa za prekvalifikaciju i obrazovanje odraslih javlja se kao nužnost donošenja jednog zakona na razini države o prekvalifikaciji obrazovanja odraslih koji bi kasnije preuzeli dva entiteta, odnosno Federacije Bosne i Hercegovine i županije koje imaju ustavnu nadležnost za obrazovanje. Ogromna poticajna sredstva u poljoprivredi, industriji, obrtu, trgovini, turizmu moraju biti prvenstveno vezana za očuvanje postojećih i stvaranje novih radnih mjesta. Sva sredstva, bilo koje vrste poticaja koja se dodjeljuju federaciji, mislim da se prvi plan treba staviti da li će se zadržati postojeći broj uposlenih ili će se povećati. Jednostavno broj umirovljenika i uposlenika se gotovo izjednačio i to vam mogu reći ovdje prisutni predstavnici Zavoda za mirovinsko i invalidsko osiguranje, da federalni zavod muku muči sa dinamikom isplata mirovina upravo zbog postojećeg problema. Rad na crno, loša zakonska regulativa, radno zakonodavstvo, radna inspekcija, preblage i besmislene mogućnosti kažnjavanja onih koji zapošljavaju na crno, otpor donošenju novog zakona o radu, zakona o sigurnosti, zaštiti na radu, zakona o štrajku. Svu problematiku zaštite i kažnjavanja onih koji zapošljavaju na crno sa postojećim, važećim zakonom federaciji je jednostavno nemoguće adekvatno sankcionirati. Zbog toga i zbog drugih razloga je potreban novi zakon o radu koji se dvije godine ne šalje u parlamentarnu proceduru zbog suprotstavljanja ekonomsko-socijalnih partnera, uposlenika, udruženja gospodarstvenika i sindikata. A na taj isti zakon treba istaknuti da je Međunarodna organizacija rada dala suglasnost, s druge strane ova Svjetska banka ipak nije. Dakle, nama u ministarstvu u prvom planu bio interes zaštite radnika i zaštite federacije. Također problem su kolektivni ugovori, dilimske tužbe, presude na teret javnih sredstava, kontinuirano kršenje prava radnika i sl. I s druge strane, ono čega također moramo biti svjesni, da je i naše gospodarstvo iznimno opterećeno, najopterećenije po regiji sa porezima i nametima, upravo iz razloga kako bi se mogla sanirati ta silna socijalna politika, sva ta prava i oni koji na to imaju pravo i oni koji realno na to nemaju pravo. Uglavnom, evo, to su ukratko ove teme kojima ćemo se baviti na ovoj konferenciji. Ja vam još jednom svima želim dobrodošlicu i želim da rad bude uspješan. Hvala.